Dobrodošli na Tasmaniju, na jug same planete, na kojoj ima jako malo Srba, ali se nadam da smo gostoprimljivi. Ja sam rođen u Požarnici kod Tuzle, 1949. godine. Tu sam živio do 70. godine. Onda sam odselio za Novi Travnik, gdje sam dobio posao. Radio sam kao metaloglodač do 1980. Onda sam bio poslovođa do izbijanja rata. Jesam, ja sam sretan u Tasmani. Sretan sam svakdje ovdje gdje sam ostavio korijene, u stvari gdje sam pustio korijene, ja sam tu sretan. I normalno da živim fino, jer odgovara. Meni Tasmanija odgovara, pošto je po konfiguraciji slična mjestu gdje sam rođen. Brdovita je, pohladna je, dosta. I jednostavno Tasmanija mi odgovara. Nisam želio da mijenjam mjesto. Mogao sam, moj sin je kako je dobijao posao, tako je mijenjao i mjesto. Najprije Richmond u Melbourneu, pa je zatim u Sidneju živio, pa je Sidneja prešao u Brisbane, pa iz Brisbanea se vratio u Sidney i sada živi u Sidneju. Koji jezik pričaš ili da li znaš engleski? Ja isključivo pričam srpski jezik, malo nešto razumijem engleski, pošto sam nagluv i nisam odmah riješio problem sa sluhom. Pa tako ostalo mi je da ne razumijem engleski kad pričaju, međutim ja razumijem engleski kad čitam. Mogu da čitam engleski i razumijem ga, ali ne mogu da pričam, da razgovore, pošto sam rekao da sam nagluv. Dobro, sad sam malo pojačao sluh, ali ostalo je nenaučeno. S kim se družiš ovdje u Australiji? U Australiji se uglavnom družim sa našima, međutim imam dosta i prijatelja sa kojima sam radio, koji su Australci ili iz neke druge države, Finci ili odakle. Ostao sam prijatelj i sa njima i tako da kad mi treba neka pomoć, dobijem pomoć i od njih. Jesi srećan ovdje u Tasmaniji? Jesam, ja sam sretan u Tasmaniji. Sretan sam svakdje ovdje gdje sam ostavio korijene, u stvari gdje sam pustio korijene, ja sam tu sretan. I normalno da živim fino, jer odgovara. Meni Tasmanija odgovara, pošto je po konfiguraciji slična mjestu gdje sam rođen. Brdovita je, pohladna je, dosta. I jednostavno Tasmanija mi odgovara. Jesi li osjetio neku diskriminaciju ovdje? U početku sam osjetio diskriminaciju kad sam tražio posao. Došao sam kod jednog, a on se predstavio kao Poljak. Mislim da nije Poljak. Pitao me šta ja mislim o Miloševiću. Rekao sam da ne mislim ništa. U ostalom, ja sam mislio o svojim problemima, da ne mislim o političarima. Ne mislim dan danas ni o jednom političaru ništa. Šta ti fali ovdje u Tasmaniji? Fali mi dosta biblioteka. Imao bi da imam knjiga, jer ja kad odem tamo, dođem sa 50 kila gotovo knjiga. Donesem i... Fali mi to, fali mi... Otišao bi nekada da gledam kino na srpskom pozorište vrlo često. Međutim, toga ovdje nema. Dolazili su nam ovdje umjetnici iz Beograda, ali vrlo malo dolaze na Tasmaniju jer nema mnogo publike. Ne možemo mi platiti im put i platiti njihov trošak sa malo ljudi.
poručio ljudima koji hoće napustiti svoju zemlju? Pa neka ostanu tamo gdje su oni koji su tražili od mene da im pomognu da dođe. Svima sam rekao bolje da vam je da ostanete. Prvo, ja sam ovdje morao da polažem sve što sam tamo već položio. Morao sam da polažem prvo vozački, a tamo sam vozio i imao položen vozački. Nije mi bilo problem, ja sam to bez problema uradio. Morao sam da polažem znanje iz moga zanata, gdje sam bio tamo prvoklasni zanatlija, to mogu slobodno da kažem, ali morao sam ovdje da dokažem da sam to isto. A usput radeći moj zanat, ja sam još završio za strugara, što mi nije bio, tako da imam praktično dva zanata prve klase, što je stvar dva zanata VKV.